Pozdrav svima, pčelarima i vrtanima. Početak ožujka je drugi vikend u sezoni i iskoristili smo ga da presadimo pikberi, naberemo plušnjak i dezinficiramo pepelom pčelinjak. Pa pogledajte kako smo to napravili. Uživajte! Prva biljka koju berem tijekom godine za čajne mješavine je plućnjak. Plućnjak cvate tijekom 3. mjeseca i kasnije ga nema. Kako se bere cvijet, znači sad je vrijeme da to iskoristimo. Plućnjak se vrlo lako prepoznaje, osim što gotovo jedini od bilja što sada cvate. Prepoznajemo ga i tijekom godine po ovim njegovim šarenim listovima, znači listovi su kao mramorirani i izmjenjuju se svjetlija i tamnija zelena polja. Cvjetić je vrlo zgodan jer je različitih boja, znači na ovom cvatu imamo i ljubičastih i rozastih cvjetova i stvarno je jako lijep zapravo. Beremo ga cijeloga sa stabljikom i tako ga poslije kad ga osušimo režemo u čajne mješavine. Jedini problem s plućnjakom je što on dolazi zapravo izrazito rano u ovo doba kad ga ne možemo sušiti vani na zraku, nego ga moramo sušiti na umjetni način, znači ili u dehidratoru ili uz radijator, drugačije ne ide, jer pošto je obilan sokovima ne bude se posušio nego popljesnivio. Znači pobrat ćemo ovako cvjetiće, raširiti ih i dobro posušiti u kući. Evo nas, šta radimo sada? Sada ćemo presaditi pikberije, znači preselit ćemo ga doslovce s lokacije A na lokaciju B. Pikberi je jedna čudnovata biljka, zapravo točnije on je križanac maline i kupine. Ima puno svojstava maline i njegov plod izgleda kao sitne maline, iako je dosta drugačijeg okusa, ali je fantastično to što ta biljka, taj plod jako dobro podnosi smrzavanje, znači naberemo plodove, smrzemo u ledanicu i imamo cijelu zimu plodova. Odlični su, ništa ne gube na kvaliteti. Pikberi se razlikuje od maline po tome što ima po stabljici puno gušće naslagano trnje. Znači ima ovo veliko trnje i ima onda ovo sitno trnje i zbilja je neugodna kada se primi. Inače biljka kao biljka je jako dekorativna jer ima ovo prekrasne crvene grane koje se zaista lijepo ističu. Znači pogotovo je po zimi to uočljivo. Znači sve je nešto sivo, a onda vam dođe ovako lijepo biljka sa crvenim granama. Ovo ovdje što imamo pikberija, znači to se sve razmnožilo samo u roku 3 godine. Biljka se razmnožava isto kao što se razmnožavaju kupine i maline. Znači grana se savije do poda, upikne u zemlju i evo ga, ukorijenila se i počinje ovdje tjerati gdje će biti buduća šiba. Sad kako nama to tu smeta, to ćemo sve skupa preseliti. Biljke ćemo posaditi, naš pikberi ćemo posaditi ovdje. Ovdje nam je rub vrta. Imamo veliki problem sa srnama, znači ovo je sve šuma okolo i srne nam jednostavno dolaze na vrt. Sad ćemo probati ovdje napraviti jednu prirodnu ogradu od pikberija, pošto je pikav i valjda ne budu prolazile. Posadit ćemo ga relativno gusto, tako ćemo na svaki korak, znači na svakih nekakvih 80 cm jednu biljku.
možemo posaditi. Evo, 2 sata kasnije naše presađivanje pigberija je gotovo. Znači, ne bi smjelo biti uopće dileme da li će se primiti ili neće, s obzirom da korijenje nismo dirali. Doslovce smo u grumenu, znači sa zemljom prebacili sa lokacije A na lokaciju B. Mislim da ćemo s ovim dobiti svi nešto. Srne će dobiti ogradu, da li će li biti sretne ili neće. Pčele će dobiti cvijet, pčele su znači te koje oprašuju pigberi, a mi ćemo dobiti plodove. I to sve zapravo jako lijepo izgleda, opet ono što smo rekli, ove crvene grane su zaista dekorativne i lijepo izgledaju. Evo nas, proljeće polako uzima maha i divlja šljiva samo što nam nije procvjetala. Ona je jako, evo pupovi su jako nabubrili, kroz 3-4 dana će se ona početi otvarati. Ta divlja šljiva nam je izrazito značajna za razvoj pčelinjih zajednica, jer obiluje nektarom, samo da vrijeme posluži, pčele će se jako lijepo razvijati. Danas je prilično hladno, oko 5 stupnjeva je i tu i tamo koja pčela izlazi iz košnice. Međutim, današnji dan ćemo iskoristiti za dezinfekciju pčelinjaka. Dezinfekcija pčelinjaka je jedna izrazito bitna radnja, jer pčele čisteći svoje košnice izbacuju kroz leta ugljene ličinke, mrtve pčele, razno trunje od pčela, trunje od voska i to sve može biti podloga za razvoj različitih bolesti. Dezinfekciju ćemo napraviti sa pepelom. Pepel je od drveta i odličan je dezinficij, dakle obilno ćemo nasipati ispred leta gdje se u pravilu nalazi taj otpad iz košnica i to ćemo obilno posipati drvenim pepelom. Pepel ćemo posipati obilo u ovako nekakvoj udaljenosti i to bude dobro. Znači neće štetiti pčelama, može samo koristiti, velim na koji način da jednostavno dezinficira tlo ispred košnice. Evo one ipak nešto lete, pogotovo ove što su na suncu, očito im se žuri na posao.